htio naznačiti u svom ekspozeu na Vlade, kada sam rekao da je platforma jedan od načina naručivanja. Da bi bio sretan da mogu reći da u ovom trenutku putem platforme naručeno 500.000, 600.000, milijon građana, međutim nije, ali se nada da će biti. U ovom trenutku je njih 200.000, međutim tek se počinje treća faza, a već duže vrijeme komuniciramo da tek u trećoj fazi funkcionalnost platforme dolazi do izražaja. Naime, znate da u drugoj fazi prednost imaju stariji i oni sa komorbiditetom i uvijek su forsirani kanali naručivanja putem liječnika obiteljske medicine koji mogu relevantno procijeniti ko je sa komorbiditetom. Ono što mi je najnovija informacija, saznao sam je nakon sjednice Vlade, da je platforma jutros korištena u produkcijskoj razini, da je za ponedjeljak naručeno 891 građana sa te platforme po određenim kriterijima, a to je u ovom trenutku dob, a za utorak preko 3000 građana. Uredno su postavljeni svi mailovi, očekujemo građana koji su prijavljeni da evaluiraju svoju elektroničnu poštu i odgovore. Jer tijekom sutrašnjeg dana prikupljamo odgovore da bi znali koliko će građana doći. I upravo zadatak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo je naći načina kako animirati te ljude koji su kući i već nalazimo načina, kompariramo određene baze podataka i Hrvatskog zavoda za statistiku i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje sa bazom cijepljenih i dolazimo do onih koji nisu cijepljeni ili nisu iskazali interes i njih ćemo nastojati animirati. To je od osnovne važnosti. Dakle, neki dan se čuo određenu izjavu, ako ne profunkcionira platforma, neće biti cijepljena. To jednostavno nije točno, jer u ovom trenutku, ja bih bio sretan da mogu reći da je 800.000 naših građana na platformi, ali ih je samo 200.000, jer sam njihovo hitno otkladnio. Dakle, rekao sam za ponedjeljak 891, zainteresirane naručene, za utorak preko 3000, to sad funkcionira. Sad ćemo vidjeti odaziv tih građana i zato apeliram na sve one koji su se prijavili putem platforme da provjere svoje mailove i odgovore. Izrada cjelokupnog informatičkog rješenja u PIP-i e-naručivanje tzv. Geovaca, odnosno informatičkih platformi za povezivanje primarnih zdravstvenih djelatnika sa CEZIH-om, sistem baze zainteresiranih, dakle desetak različitih funkcionalnosti je sadržano u tom informatičkom okviru. Ono što govorim već nekoliko mjeseci, radile su ga najveće informatičke firme, neću ih sad spominjati, i to je vrlo kompleksno rješenje.